Razlog zbog kojeg smo ova dva zakona pustili po hitnoj proceduri prema Skupštini kantona jeste nesvakidašnja situacija u osnovnoj školi Dobrovcu. Ukoliko se današnja dva zakona usvoje na Skupštini, bit će riješena situacija sa osnovnom školom i sa učenicima koji evo već 15. dan prolaze tu tegobu. Predviđenim izmjenama i dopunama zakona u slučaju u školama gdje nije izabran direktor ili VD direktora, sekretar će dobiti ovlaštenja da potpiše sve potrebne dokumente, a pedagog ili najstariji član te škole zaposlenika će moći da sazove nastavničko vijeće. Nakon što Skupština donese navedene izmjene i dopune zakona, djeci će biti potpisana svjedočanstva i sva potrebna dokumenta i moći će se upisati u sve željene škole. Nijedno dijete neće ostati upisano ukoliko zadovoljava sve kriterije predviđene konkursom. Zakon samo predviđa šta se dešava u situacijama ako nekim slučajem nemamo direktora ili vršioca dužnosti, da škola tad ne može da stane i da sekretar ima pravo da potpiše dokumente. Ali evo, standardna je procedura da se izabere i školski odbor i da školski odbor izabere direktora, odnosno vršioca direktora dužnosti. To su organi upravljanja radom škole. Nova situacija vezana za osnovnu školu Dobrovci jeste da su tri člana od ukupno pet podnijeli ostavke, tako da smo mi na jučerašnjoj sjednici vlade razriješili taj školski odbor i ponovo idemo u imenovanje novog privremenog školskog odbora i odmah će dobiti uputu da čim prije izaberu novog vršioca dužnosti direktora.